Narodni heroj koji se otvoreno smijao smrti i tako postao partizanska Mona Liza. Ljubo Čupić rođen je 1913. godine u Argentini kao jedno od šestoro djece u radničkoj porodici Sava i Stane Čupić. Kršteno ime mu je Čedomir. Majka Stana ga je, dok je bio dijete, iz milošte zvala Ljubo i to ime je nosio sve do herojske pogibije pod Trebjesom u Nikšiću 1942. godine. 30. godina 20. vijeka Ljubo Čupić došao je u Nikšić gdje je završio gimnaziju. Nakon toga studirao je na Pravnom fakultetu u Beogradu gdje se priključio ljevičarskom studentskom pokretu. Član Komunističke partije Jugoslavije postao je 1940. godine. Poslije aprilskog rata vratio se u Nikšić i kao član Komunističke partije učestvovao u pripremi 13-julskog ustanka. Početkom jula 1941. izbjegao je iz okupiranog Nikšića, a po izlasku iz grada pristupio je čuvenoj partizanskoj četi Đuro Đaković. Aprila 1942. Ljuba Čupića zarobili su četnici na Kablenoj glavici u okolini Nikšića. U zatvoru je bio zvjerski mučen. Četnici su bezuspješno pokušavali da od njega dobiju imena ostalih komunista i partizana. Na javnom suđenju u Nikšiću prkosnim držanjem i britkom riječju Čupić se izrugivao vijećnicima suda. Zajedno sa još nekoliko komunista osuđen je na smrt. U momentu kada je izlazio iz sudnice, uslikao ga je fotograf Karlo Ramnić i tako je nastala jedna od najlegendarnijih fotografija Drugog svjetskog rata. Ljubo Čupić, osuđenik na smrt, smrti se smije u lice. Tek druga smjena uspjela je da ispali Plotun. Fotografija je koja me uvijek uzbudi, koja me uvijek posjeti na teške, ali kao što i ova Ljubova slika kaže, bilo je u tome i nečeg lijepog, nečeg velikog. Jer je bila borba za slobodu. Ovako se mogao samo smijati čovjek koji je vidio slobodu i koji je bio svjesan da će sve to proći, a da će sloboda ipak doći. A da su oni oko njega vjernici i izdajnici. Na strijelištu je vikao živjela slavna komunistička partija Jugoslavije. A kada su ga pogodili prvi rafali, stajao je uspravno i pred masom naroda koja je gledala pogubljenje doviknuo: doći će dani slobode. Vezanih ruku i otete slobode toga dana u 30. godini života otišao je u legendu. 10. jula 1953. godine proglašen je za narodnog heroja Jugoslavije. Na spomeniku palim borcima pod Trebjesom podignutom 1987. nalazi se uklesano ime Čedomira Čupića pored uklesanog imena Joke Baletić. Zavičajni muzej u Nikšiću čuva prsten sa crnim kamenom koji je pripadao Čupiću. Velika fotografija Čupića na kojoj se osmijehuje pred strijeljanje bila je postavljena u Muzeju rata u Japanu. 13. jula 2018. godine na obnovljenom centralnom trgu u Nikšiću otkriven je spomenik partizanske Mona Lize, narodnog heroja Čedomira Ljuba Čupića. Crno-bijela fotografija sa lisicama na podignutim rukama i osmijehom čovjeka kome se sa usana čita sloboda, dok ga četnici preko Nikšićkog korzoa vode na strijeljanje, učinila ga je ikonom crnogorskog, jugoslovenskog i svjetskog antifašizma. Ljubo Čupić je na Nikšićkom korzou u bronzi isklesan prstima poznatog vajara Zlatka Glamočaka. Crnogorski muzičar Miladin Šobić napisao je pjesmu posvećenu Čupiću pod nazivom Pjesma o Ljubu Čupiću. Misao čvrsta, oko bez suze, vjetar mu pogled nosi. Ka nečem što se, ko sunce sija, zašto se bori, a ne prosi, a ne prosi. To je taj osmijeh što srećom zrači, nadom u bolje, toplije s jutra. Čujem gdje kaže, sloboda na vidiku, ja je osjećam i bit će još tren, pa će doći ko bljesak munje u noći. Ja je osjećam i bit će, svi će, drugovi svi će. Taj osmijeh mi stegne srce
i ne znam da la plačem i da pjevam. Ili to možda u zanosu ovom, ja prosto, prosto snijevam.